Zdravo svima, dobrodošli na kanal Kuhaj i peci. Odavno nismo radili neku štrudlu. Pa bilo da je sa dizanim tijestom ili sa prhkim tijestom, svejedno je, poželjela sam. Pa evo, danas ću raditi sa dizanim tijestom. Imam 2 domaćih jaja, mi ostalo taman da ih potrošim, 1,5 za tijesto, a ono žumance da premažem štrudlu na kraju. Što se tiče fila, radili smo ranije nekada davno sa bestiljem. Sada nemam bestilja, imam svoj domaći džem od šljiva sa malo šećera. Znači nije pravi onaj bestilj sa komadima šljive, ali je moj domaći, znači ponosim se njime. Ovdje imam sjeckane hurme, očišćene i sitno nasjeckane, i dodat ćemo malo oraha i malo cimeta. No, prije nego što krenemo sa pripremom fila, i on treba da se pomiješa i da se ostavi malo da ovaj džem malo, kako bih rekla, omekša ove naše hurme, da pokupe tu vlagu, da se sve to fino sjedini, da možemo lagano da nanesemo na tijesto. A za tijesto će nam trebati toplo mlijeko koje ću dodati pola ove količine šećera koju sam pripremila i 1 čajnu ovakvu kašiku kvasca, promiješati i ostaviti da se aktivira. Hurme, kako rekoh, očišćene i sitno nasjeckane. Dakle, što manje šećera stavite, još samo da provjerim šta mi je ovo ovdje, da ne bi ko zub slomio, nije košpa, dobro je. S obzirom da su hurme jako slatke, vodite računa, nemojte dodavati više šećera u tijesto, osim ovog što sam ja napisala, možete čak i mrvicu manje. Ali mora biti malo šećera u tijestu radi kvasca i radi ukupno, kvalitete tijesta da se može fino aktivirati i nadoći. Ovdje ću dodati 2 ovako pune kašike mljevenih oraha, vala i 3, šta nas briga, nije bekcicija. Ovdje ću dodati malo cimeta, malo više. To nemojte nikome reći, on baš i ne voli cimet. I tu ćemo sada dodati džem. Smjesu izmiješajte. Sada idemo sa pripremom tijesta. Dakle, ulupamo 1 cijelo jaje i 1 bjelance. Žumance ćete ostaviti, to nekako tvrdokorno, žumance ćete ostaviti za premazivanje štrudle. I pokrićemo ga da se ne uhvati korica. Ovdje trebamo dodati šećer i samo malo soli. To ćete dobro umjesiti, tu ću mene umjestiti, umutiti, ja već požurla. Dodat ćemo ulje. Vidite već kako se kvasac aktivira, pogledajte sad kad dignem kašiku, tu su sve fino onako komad jedan nabubrio. Tu ćemo sada dodati u ovu smjesu. Evo ga. Lagano izmiješajte. Dodajemo brašno. Ja i moje kesice. Najlakše mi u njima izvagati, nekako najpreciznije. Svi mi imamo neke svoje, čistom rukom zamijesite tijesto. Gledajte boje tijesta, ne znam koliko možete primijetiti. Skroz je drugačije od jaja kupovnih kada se radi sa tijesto bilo koje vrste, nije bitno da li za štrudlu ili za hljeb ili za pogaču. Ako se koriste jaja, boja je skroz drugačija. Evo, tijesto je gotovo. Sada ćete ga malo ušuškati, bilo prozirnom folijom ili nekom finom debljom krpom, onako da se zadrži ova toplota od toplog mlijeka, da bi se prije tijesto aktiviralo i nadošlo. Evo vidite kako je krasno. Vidite. Ljepota. Nije ni previše tvrdo, ni previše mekano, samo je bitno fino ga lagano izraditi u krug i kasnije će to da bude odlično. Evo, tijesto smo pustili da nadođe. Ovo nemojte foliju ili čime ste već sklanjati, treba će vam da kasnije prekrijete štrudlu. Da još malo naraste. Sada ćemo tijesto
lagano premijesiti, prebaciti, nećemo ga cijelu mjesti. Znači neka ostane zraka malo u njemu. Obrašnite, malo rastrijepite, ovo sklonite, pa ćemo onda razviti. Evo vidite kakvo je tijesto. Sada ćemo ga lagano razviti. Vidite da sam dobila otprilike nekako kobajagi kocku pravougaonik i treba da bude ovaj dio, znači gdje stavljamo džem, otprilike te dužine kolika je naša tepsija. Sada ćemo ovaj džem, koji vidite kako su hurme i orasi fino pokupili tu vlagu, to ćemo lagano da nanesemo. Što se tiče debljine razvijanja tijesta, to vam je vrlo tanko, znači nekih, evo vidite skoro da se prsti vide, nekih 2-3 mm, tako da vam ne bude predebelo. Sada ćete fino zamotati. Vidite, evo skoro tamo do kraja sam došla sa filom. Ima fila sasvim dovoljno za ovu štrudlu. Možda čak i previše što se tiče jačine. Ovo će baš da bude onako jedna slatka štrudla. Tako da vodite računa ako ne smijete, znači jesti puno slatko. Gledajte da vam ovaj rub bude dole na dnu tepsije. Malo ga ovako zalijepite, stisnite. Znači rub ovoga tijesta i ovo tijesto ispod, tako da se to sve fino zalijepi. I malo stisnite ove ivice, čisto eto da ne izađe taj džem. Tako. I to ćemo sada prebaciti u tepsiju. Tako, slobodno ga stisnite. Neće tijestu ništa biti. Tako. Sada ćemo to da pokrijemo. Čim god. Eto, čime ste već pokrivali malo prije. Da tijesto malo odmori i da naraste, pa ćemo ga onda namazati žumancitom i ide na pečenje. Evo ovako uključit ćemo rernu da nam se zagrijava. A sada ćemo fino da namažemo naše tijesto sa žumancem. Štrudla je spremna za pečenje, rerna se zagrijala, sve ćete imati u opisu videa, kako sastojke, tako i vrijeme pečenja. I evo je, naša krasotica je gotova. Morala sam je lagano peći da mi previše ne izgori ovo u žumance. Vidite kako brzo promijeni boju u odnosu na ovaj donji dio štrudle. Ovo ćemo sada ostaviti da se onako dobro ohladi, ne mora biti skroz hladna. Treba posuti štaub šećerom. Međutim, ukoliko sada pospijete vruću štaub šećerom za neki 15, ma kakvi 15 za 5 minuta, to će se sve rastopiti, šećera nigdje, a vi ste dobili još slađu štrudlu. Dakle, prije nego što budete servirali, izrežite onako mlaku, pa tek onda pospite šećerom, odnosno možete posuti prije rezanja, odnosno serviranja, kako god želite. U svakom slučaju pustite da se malo ohladi, da se šećer ne bi istopio. Eto, vidjet ćete i sami kako to izgleda u presjeku na početku videa, kako to inače radim, da to izgleda onako reprezentativno, da se to može servirati svojim prijateljicama uz kafu i čaj i da je odlična zamjena za neku težu večeru. Vjerujte, nemojte to raditi. Uz šolju mlijeka jedna kriška štrudle je fantastičan izbor. Eto, to bi bilo to što se mene tiče za danas. Toplo preporučujem da isprobate. Lajkajte, prijavite se na moj kanal ukoliko to niste, pa se gledamo opet. Ćao!